Poštovani uzvanici, redom kako ste pozdravljeni na početku ove svečane akademije posvećene 31. rođendanu 4. gardijske brigade, pozdravljam vas u ime cijele hrvatske vlade i posebno prenosim pozdrave potpredsjednika vlade i ministra hrvatskih branitelja Toma Medveda, koji danas, nažalost, zbog zdravstvenih razloga nije mogao biti s nama, ali je sa srcem kao zapovjednik Tigrova u sve vas, pripadnike 4. gardijske brigade, u sve hrvatske branitelje, uz vaše obitelji, vaše majke, očeve, supruge, sinove, kćeri. Ovakve prigode su sigurno trenuci kada, slušajući govore i novog predsjednika udruge i Damira Krstičevića kao jednog od ratnih zapovjednika 4. gardijske brigade, evociramo ono što je najsvjetlije u suvremenoj hrvatskoj povijesti. Evociramo junaštvo heroja Domovinskog rata, evociramo hrabrost hrvatskih branitelja, hrvatskih vojnika i hrvatskih policajaca. Spominjemo se vremena kada je stvorena suvremena hrvatska država, čiji je temelj oslobodilački Domovinski rat i gdje su hrvatski branitelji odigrali nezaobilaznu ulogu da danas možemo živjeti u demokraciji, u slobodi, u zemlji koja ima svoje institucije, koja ima svoju vojsku, svoju policiju, koja gaji demokraciju, koja je dio zapadnih europskih standarda, koja je dio svih svjetskih organizacija i europskih integracija. To se sve odvilo u samo 30 godina. U tih 30 godina bojišta koja su prošli branitelji i pripadnici 4. gardijske brigade ostala su upamćena kao povijesni uspjesi hrvatske vojske. Ostala su upamćena jer su upravo tu najbolje što su imali i sve što su imali dali i onih 200-tinjak među vama koji su ostavili svoje živote. Od 7300 hrvatskih branitelja koji su bili pripadnici 4. gardijske brigade, nisu ostale samo ove snimke, nisu ostala postrojavanja. Ostajale su godine mladosti u ratu u kojem je Hrvatska pobjedila, u ratu u kojem smo imali vodstvo predsjednika doktora Franje Tuđmana, koji uvijek radio prave odabire. I upravo to zajedništvo koje je krasilo 90. obvezuje i nas danas. Čuo sam i poruku predsjednika udruge. Nema toga u Hrvatskoj koji bi hrvatskim braniteljima, hrvatskim vojnicima, hrvatskim policajcima kazao da su paraziti. Ako ih ima, oni nisu dostojni da tako nešto kažu. Vi ste temelj hrvatske države i upravo to, kao što je rekao i Damir, je dio naše politike. Politike u kojoj smo baš svaku bitku Domovinskog rata dostojno obilježili i obilježavamo. Naše politike koja je jedinstvenim zakonom o pravima hrvatskih branitelja popunila one praznine koje su postojale, ispravile nepravde koje ste vi bili svjesni, uložila više sredstava i kreirala nove instrumente da hrvatski branitelji i njihove obitelji žive dostojanstveno. Možda ima i ponekih situacija koje nisu još idealno riješene, ali i njih ćemo riješiti. A što se tiče snage hrvatske vojske, što se tiče snage hrvatske policije, u nju kontinuirano ulaže. Ova brutalna ruska agresija na Ukrajinu, invazija, koja je već više od 10 milijuna ljudi odvela od svojih domova, više od 5 milijuna Ukrajinaca je sada van svoje zemlje, je signal koliko je krhak sigurnosni poredak u svijetu i Europi. I upravo stoga hrvatska vojska kao jamstvo naše sigurnosti i naše slobode mora biti snažna. I mi tu nismo oklijevali.
Donijeli smo odluku koje ranije vlade nisu imale možda niti sredstava, niti političke volje ili političke hrabrosti učiniti, nabaviti više namjenske borbene avione koje će letjeti ovdje iznad tvrđave ovdje u Klisu, koja je simbol hrvatske državnosti, odakle nam puca pogled na ovaj predivan prostor Dalmacije, na Split, na Zagoru koja je ovdje odmah blizu, na obalu, na otoke, na susjednu Bosnu i Hercegovinu, odakle je jako puno bilo pripadnika 4. gardijske brigade. I taj dinarski kod svima nama bio i tada u svima vama kao i inat i prkos i hrabrost da se obrani zemlja napadnuta u ratu od velikosrpske agresije ostaje kao obveza svima nama da u demokraciji gajimo ono što je najvrijednije, a najvrijednije su vrijednosti Domovinskog rata i žrtva hrvatskih branitelja. I stoga sam ponosan da smo u ovih proteklih 6 godina učinili dosta. Znam da moramo učiniti još puno. A to ćemo učiniti misleći na vas koji ste Hrvatskoj dali najviše, kada najviše trebalo, misleći na one kojih više nema i na njihove obitelji. Čestitam vam u ime cijele vlade, ovaj 31. rođendan, želim vam puno zdravlja, puno uspjeha, a imajte na umu da Hrvatska država brine onima koji su za nju zadužena.